Mališani iz Tesličkog vrtića Palčić, koji će od jeseni postati đaci prvaci, prigodnim programom oprostili su se od svojih vaspitača. Zajedno sa njima, ali i mlađim drugarima, pripremili su brojne recitacije, plesne koreografije i druge zanimljive sadržaje i na taj način prezentovali sve ono što su naučili tokom boravka u vrtiću. Učili smo da pišemo, da crtamo, da pjevamo. A šta ti je bilo najzabavnije u vrtiću? Da pišemo, da crtamo, da radimo s tetama. Radujem se jako, jedva čekam da vidim kako je u školi. Šta ste pripremili za danas? Pa dvije ritmike, dvije pjesmice. Ova ali i druge slične manifestacije koje se održavaju u različitim prilikama važne su kako za najmlađe, tako i za njihove roditelje. Ja sam inače po profesiji prosvjetni radnik i ovakve ceremonije kao što je ova mnogo znače za djecu, za roditelje i inače za njihovu buduće školovanje, jer oni kroz ovakve nastupe oslobađaju se, postiču da budu kreativniji, slobodniji i lakše se uklapaju u škole. U ovoj generaciji iz Palčića u školske klupe otići će nešto više od 100 tesličkih mališana, poručuju iz rukovodstva ovog vrtića. Ovo je dan kada ispraćamo još jednu generaciju naših predškolaca. I ove godine dječji vrtić Palčić Teslić se uključio zajedno sa osnivačem i Ministarstvom prosvjete i kulture Republike Srpske u realizaciju programa u kojem se djeca pripremaju za polazak u školu. Uspjeli smo obezbijediti sva potrebna sredstva i na taj način omogućiti za njih oko 100 da pohađaju predškolski i pripremni predškolski program. Iskreno se nadam da ćemo i naredne godine i svih narednih sarađivati na isti način, jer značaj predškolskog programa je višestruk. Svečanost je zbog loših vremenskih prilika umjesto u gradskom parku, kako je prvobitno planirano, održana u prostorijama vrtića, a kao i uvijek kada su uključeni oni najmlađi, okupila je brojnu publiku.